Dobar dan svima i dobrodošli na našu preskonferenciju za medije. Ja sam Kristina Kolovrat, članica organizacijskog tima Hoda za život, obitelj i Hrvatsku Zagreb. Sa mnom su danas Marija Romić, članica organizacijskog tima Hoda za život Zagreb i Luka Holjevac, koordinator organizacijskog tima Hoda za život Zagreb i Hrvatsku. Dobrodošli, mi smo se ovdje danas okupili kako bismo najavili naš Hod za život koji će se u Zagrebu održati u subotu 20. svibnja. Okupljanje je predviđeno u 10:30 sati na Trgu Republike Hrvatske ovdje ispred HNK. Želimo i ove godine hodom, kao i svih dosadašnjih godina, naglasiti koliko je važna zaštita svakog ljudskog života, a posebno onog najnezaštićenijeg, djeteta u majčinoj utrobi. Dijete je svojih prvih 9 mjeseci života potrebno majčine zaštite i ljubavi, a majka je potrebna podrške i ljubavi oca svog djeteta i cijeloga društva, odnosno svih nas. Ne postoji nijedno dijete čiji život nije željen, nijedno dijete koje nije željeno od nekoga. Nadamo se da ćemo svojim hodom i ove godine pronijeti te poruke kroz cijelu Hrvatsku. Želim najaviti, želim vas pozvati na ovogodišnji Hod za život, obitelj i Hrvatsku. Ono što je nama cilj, kao što znate, je obrana svakog ljudskog života od začeća do njegove prirodne smrti. Za to mi hodamo i za to se mi borimo. Bitno je evo za najaviti da će ove godine se radošću hodati u 12 hrvatskih gradova, što je do sada novi rekord, od sjevera u Varaždinu do juga prema Metkoviću.